Turnir je prije 17 godina započeo u Zagrebu. Kratko se održavao u Splitu, a od 2009. godine trajno se nastanio u Rijeci u sportskoj dvorani na Zametu. Ovdje je evoluirao, razvio se do većih razmjera turnira koji je jedan od boljih ili najboljih u ovom dijelu Europe. Za mjesec dana na Tenerifima održava se svjetsko prvenstvo u karateu za mlade. Mnogim reprezentacijama Rijeka je posljednji izborni turnir za ovo natjecanje. Članovi hrvatske reprezentacije koji odlaze na Tenerife su odabrani. Oni će u Rijeci brusiti formu za veliko natjecanje koje im slijedi. Na Croatia Openu sudjeluju sve dobne skupine u svim disciplinama. Ovim putem bi istaknuo da je karate Croatia Open koji će se održati ovog vikenda u centru Zamet, jedan od možda i najkvalitetnijih turnira na ovim prostorima gdje možemo testirati se zapravo za velika prvenstva, za ono što je nama najbitnije i da naše snove počinjemo ganjati sa ovakvih turnira. Za Hrvatski karate savez, ali za domaće natjecatelje Croatia Open je izuzetno važno natjecanje. Svaki ozbiljan sportski nacionalni savez u Republici Hrvatskoj ima jedan od turnira s kojim se predstavlja u međunarodnim vodama. Hrvatski karate savez ima takva dva turnira. Na prvom mjestu je naš Croatia Open ili otvoreno međunarodno prvenstvo Hrvatske. Uz 1800 sudionika iz 25 zemalja, a jedan stiže čak iz Australije, ovoga vikenda u Rijeku stiže i 80-ak najboljih međunarodnih sudaca, što također govori o kvaliteti turnira, jer će upravo ti suci suditi na svjetskom prvenstvu na Tenerifinima, pohvalili su se organizatori. Turnir počinje u petak u 17 sati i traje do nedjelje.